Sud Bosne i Hercegovine na prijedlog tužiteljstva Bosne i Hercegovine ukinuo sve mjere zabrane lideru SBB-a Fahrudinu Radončiću i ostalim protiv kojih se trenutno vodi postupak za navodno ometanje rada pravosuđa. Kako navode, postupajući tužitelj predložio ukidanje mjera zabrane s obzirom da su pred sud izneseni svi glavni dokazi zbog kojih su i bile određene mjere zabrane. U rješenju se ističe da se Radončiću i ostalim ukidaju mjere zabrane putovanja, izdavanja novih putnih isprava kao i zabrana sastajanja sa određenim osobama. Radončiću se ukida mjera kojom mu je bilo zabranjeno da s drugom osobom razgovara o svom kaznenom postupku.